Danas je petak, to znači da idemo u shopping, idemo potrošiti laganih 100 dolara kao svaki petak do sada. Biće interesantno, bit će kratko, pozivam vas, ostanite sa mnom, vraćamo se za 9 sekundi. Osma epizoda po 100 dolara, što znači da smo danas ukupno sa današnjim ulogom na 4800 dolara. Cilj je da jedna cijela ova rubrika, cijeli jedan period završi 52 tjedna, 52 epizode i da onda vidimo kako će se razvijati cijela priča u jednom ludom cirkusu kada se on jako dogodi, da vidimo koliko će nam ovaj portfelj napraviti. Dobar dan, dobrodošli, dobro večer, vi ste na kanalu Kripto Teme. Ako možete možda ovaj prvi puta ovdje, ako još niste, ako želite postati subscriber, pravi trenutak je da nam se pridružite, bit će ovaj ludi bull i sve ćemo to ovdje ispratiti. Prije toga samo jedan mali podsjetnik za sve vas naravno, a to je da nam se ulaznice za veliki Kripto Teme party prodaju brutalno. Ja ne mogu vjerovati kako je ekipa reagirala iz cijele Europe, iz cijelog svijeta, iz svih zemalja. 255 ljudi do sada je osiguralo ulaznicu 10.2. ove godine u Zadru, znači ostalo je skoro mjesec dana do tada. Od mogućih 300 za noćni klub, ostalo nam je još samo 45 ulaznica. Ljudi, ja vam se divim i jedva čekam da svi dođete, da razvalimo, da napravimo najjači Tulum. Ikada Kripto Tulum na ovim prostorima. Biti će zaista nešto drugačije i bit će nevjerojatno definitivno. Mi smo sada na mjenjačnici Bybit, radimo ovu rubriku. Vidi ovaj crveni candle, šta se ovo događa. Ljudi moji, danas ćemo dvije kupovine, danas smo spremili laganih 100, međutim prije toga ću vam samo pokazati stanje ovdje, čisto da vidite na čemu smo trenutno. 7194 dolara, znači već smo nekoliko tisuća dolara i u plusu. Ovo je stanje koje ste vi već sve vjerojatno ispratili ako pratite ovu rubriku, tako da nećemo sada ulaziti u dubinu priče, što imamo, koliko imamo, čega imamo i tako dalje. Danas ću samo dvije kupovine izvršiti u kost, doslovno u kost. Prvo ću ispoštovati Bitcoin, ispoštovat ću tatu. Jednostavno, mi volimo ovdje ispoštovati Bitcoin, volimo ispoštovati onoga najvećeg, onoga najjačega, i to će danas biti eto samo 20 dolara, da ga ispoštujemo i onda se bacamo odmah na sljedeću kupovinu, a ta sljedeća će biti APE, APE. U današnjoj rubrici želim APE po 1.47, tako nešto mu je tu cijena. Danas ga želim naložiti i danas ću staviti u isti taj APE, ni manje ni više nego svih 80, i presjeći ovu priču za danas. Tako da se APE probio na 6. mjesto sa ovom malo jačom kupovinom, a mi se vidimo uskoro već u idućoj kupovini. Ima još jedna zanimljiva rubrika, zona visokog rizika, to je za članove kanala. Tako da, ako niste član kanala, pridružite nam se i vidimo se uskoro već u idućem videu. Veliki pozdrav!